Pitate se, kud smo krenuli? Krenuli smo na putovanje dugo 90 godina. E sad, da se ne bismo izgubili na tom putovanju, s nama je gospodin Damir Karavidović, dugogodišnji zaposlenik Elektro Slavonije. Damir će nam kazivati kako je to bilo nekada, kako je danas i kakva je budućnost naše slavljenice Elektro Slavonije Osijek. Damire, jesmo li mi spremni za putovanje? Naravno, požurimo, jer na putu u prošlost i pri povratku u sadašnjost želimo vam puno toga kazati i pokazati. Onda krenimo. Drava, željeznički most. Što dolje vidimo? Tamo, uz obalu Drave, pokraj željezničkog mosta za Baranju, 17. prosinca 1926. započela je javna proizvodnja izmjenične električne energije, prvi puta iz električne centrale, za to vrijeme snažne električne centrale sa 2 generatora. Time je zaživjela osječka munjera i tramvaj, ustanova gradske općine, preteča današnje slavljenice Elektro Slavonije Osijek. Bilo je to vrijeme početka elektrifikacije i sa sličnim energetskim pothvatima u ostalim većim gradovima Slavonije. Između 2 svjetska rata Osijek se razvijao tako da je zbog povećanja potrošnje električne energije snaga generatora centrale udvostručena. No rat, kao svaki rat, uništava čovjekova djela, pa je tako električna centrala 1944. godine savezničkim bombardiranjem razorena, ali je već 1945. godine obnovljena. Zašto je važna 1952? 1952. je značajna za područje Slavonije i Baranje radi toga što je došlo do krupnih organizacijskih promjena, kao što je integracija Elektro Slavonije u zajednicu elektroprivrednih poduzeća Hrvatske i regionalnog organiziranja svih energetskih djelatnosti na području Slavonije i Baranje. U regionalni elektroenergetski sustav Slavonije 1956. godine uključene su sve javne industrijske elektrane, ukupne snage 22 MW. Iste godine Slavonija se priključila na elektroenergetski sustav vodom 110 kV Doboj Slavonski Brod i vodom 30 kV Slavonski Brod Osijek, čime se na ovom području počela razvijati prijenosna mreža. Prvo čvorište ove mreže bila je TS 220/110 kV Đakovo, izgrađena 1967. godine. Valja istaknuti kako je tadašnja Elektro Slavonija jedina elektroprivredna organizacija u Hrvatskoj koja je objedinila u svojoj organizaciji sve 3 energetske djelatnosti: proizvodnju, prijenos, distribuciju električne, toplinske i energije plina. Ali ono što nikako ne smijemo zaboraviti reći je to da je uloga Elektro Slavonije u plinifikaciji Slavonije i Baranje bila pionirska. Stara električna centrala Munjera svoj doprinos opskrbi električnom energijom pružala sve do 1963. godine, kada je prenamijenjena u gradsku toplanu. Ponovna proizvodnja električne energije u gradu Osijeku uspostavljena je puštanjem u rad plinsko-turbinske elektrane 1976. godine. Najznačajniji događaj u razvoju elektroenergetskog sustava na području Slavonije i Baranje, jučer, danas i dugo u budućnosti, te krunska pretpostavka daljnjeg gospodarskog razvoja regije, svakako izgradnja vodova 400 kV i TS 400/110 kV Ernestinovo, te puštanje u pogon 1977. godine. Uz taj pothvat opravdan je ponos radnika Elektro Slavonije na njihov ogroman udjel u projektiranju, izgradnji i ispitivanju ovog postrojenja. Sredinom 80-ih izgrađena je TS 110/10 kV Osijek 3, moderna TS s izravnom transformacijom za osnovno napajanje središnjeg dijela grada Osijeka. U tim godinama gradili su se nove TS Đakovo, Slatina, Valpovo, Županja, Nijemci, Bjeliš, Vukovar i TS novog tipa s vanjskim postrojenjem 35 kV, te s funkcionalnim i jednostavnim postrojenjem 10 kV. 1984. u PTE Osijek dodan je parno-toplifikacijski blok snage 45 MW električnih, koji proizvodi vrelu vodu za grijanje grada, kao i tehnološku paru za industriju ukupne snage 139 MW toplinskih. Damire, što je bilo s Elektro Slavonijom za vrijeme Domovinskog rata? Elektro Slavonija se
zajedno sa ostalim HEP-ovim jedinicama na području Slavonije i Baranje pravodobno pripremila i organizirala za ratne uvjete. Uspostavila je suradnju sa civilnim i vojnim stožerima obrane, a njeni radnici, dakako oni koji su ostali na svojoj grudi, bili su odlučni radom obraniti svjetlo i toplinu od tmuše i studeni. Ostvarajući svoju misiju, radnici su ispisali neke od najljepših stranica ove obljetnice. 1991. godine u srpnju su započela ratna razaranja elektroenergetskih objekata na istoku Hrvatske. Radnici Elektroslavonije, zajedno s radnicima proizvodnje i prijenosa, nadljudskim su naporima, po cijenu ugroze vlastitog života, omogućili neprestanu distribuciju električne energije te prirodnog plina građanima u domovima i skloništima, bolnicama i drugim javnim službama te gospodarstvu koje je radilo u ratnim uvjetima. Pred Božić 1991. godine u pogon je puštena privremena transformacija 110/35 kV i prvi kilometri vodova 110 kV na drvenim stupovima, koji su osiguravali sigurniju opskrbu električnom energijom grada Osijeka u uvjetima razorene i okupirane trafostanice 400/110 kV Ernestinovo. Stabilizacija opskrbe električnom energijom u ranom poraću za cijelu neokupiranu Slavoniju dogodila se u svibnju 1992. godine ulaskom u pogon privremene transformacije 220/110 kV, izgrađenoj na livadi u selu pokraj Našica. Njen rad trajao je dugo nakon izgradnje. A neposredno nakon rata što je bilo sa Elektroslavonijom? U poraću 1996. godine započeli su pregovori o reintegraciji elektroenergetskih postrojenja koji su bili na privremeno okupiranom području pod nadzorom UNTAES-a o povratku u hrvatski elektroenergetski sustav. Ti pregovori su bili za nas bolni radi toga što smo morali pregovarati o povratku onoga što je naše. Iduće godine Podunavlje je reintegrirano u hrvatski elektroenergetski sustav, a HEP je dobio međunarodni investicijski kreditni rejting i prvi međunarodni kredit, kojim je nabavljena oprema za sanaciju ratnih šteta u distribucijskoj mreži 11 distribucijskih područja, među kojima i Elektroslavonije Osijek. U okviru postupka mirne reintegracije okupiranih područja 1997. godine potpisan je sporazum o preuzimanju elektroenergetskih objekata u hrvatskom Podunavlju. Postupno su svi dijelovi distribucijske mreže na okupiranom području preuzeti u nadležnost HEP-a i vraćeni napajanju iz njegove mreže. Među radnicima i stanovništvom posebno zavladalo je zadovoljstvo kada su u rad pušteni novoizgrađeni kabelski dalekovodi 35 kV Osijek centar, TS 35/10 kV Bilje, čime je Baranja ponovno priključena na hrvatski elektroenergetski sustav. U razdoblju od 1997. do 2005. intenzivno se obnavlja ratom razrušena ili oštećena elektroenergetska mreža. Obnovljena je i djelomično izgrađena nova srednjonaponska mreža. Izgrađene su potpuno nove niskonaponske mreže u mnogim naseljima Slavonije i Baranje. Mnoga pojedinačna oštećenja mreže, privremeno popravljena u ratu, još danas nisu potpuno otklonjena, te zorno kazuju o razornosti i opsegu ratnih događaja. Za pouzdanu opskrbu kupaca električnom energijom na području Elektroslavonije bitna je bila obnova proizvodnih objekata i objekata prijenosne mreže. Tako su već 1993. u okviru djelatnosti proizvodnje obnovljene elektrane PTE i TETO Osijek, koje su u ratu oštećene s oko 250 projektila. Sravnjena sa zemljom, projektilima i potom barbarski pokradena, za cijelu Slavoniju i Baranju i tekako važna TS 400/110 kV Ernestinovo obnovljena je tek 2004. godine. Postojeća analogna UKV mreža, koja je devastirana tijekom rata, 2000. godine zamijenjena je novom, prestižnom digitalnom radijskom mrežom u Tetra standardu. Dispečerski centar Slavonije Osijek, izvolite. Kiš, u redu. Poslat ću vam dežurnog da vidi o čemu se radi. Mrežom je pokriveno područje Elektroslavonije, Elektri Vinkovaca, Slavonskog Broda, Požege i Virovitice. Neposredno nakon toga, 2001. pogon za distribuciju plina Elektroslavonije organiziran je kao samostalno poduzeće HEP Plin d.o.o. Organizacijom samostalnih poduzeća 21. lipnja 2002. Hrvatska elektroprivreda započela je poslovati kao HEP Grupa. Jedna od temeljnih članica je i distribucija d.o.o. s 21 distribucijskim područjem. Pri tome valja naglasiti kako je Elektroslavonija Osijek jedno od 4 velika distribucijska područja. Povodom dana
Slavonije i 88. obljetnice elektrifikacije Osijeka 17. prosinca 2014. u pogon je pušteno novoizgrađeno 10-20 kV postrojenje u prostoru postojeće TS 110/35/10 kV Našice. Obnovljene su transformatorske stanice Čepin, Đakovo 2 i Orahovica i izvršena revitalizacija distribucijskog upravljačkog centra. Bilo je ovo jedno sasvim posebno i lijepo putovanje, dugo 90 godina. Damire, za kraj jesmo li zaboravili još što dodati? Da, kao što je grad Osijek dokazao svoju postojanost i pripadnost, napose kroz ratnu izrijeku Osijek nikada neće biti Osijek, tako i njegova Elektroslavonija, biser na HEP-ovoj ogrlici, zahvaljujući njenim vrsnim radnicima, kroz ovih 9 desetljeća sudjelovala u razvoju elektroprivrednih djelatnosti. Tako se nadam da će i u sljedećim desetljećima sudjelovati u izgradnji Hrvatske elektroprivrede kao moderne i društvu potrebne i korisne tvrtke i kako će se prepoznavati kao primjer učinkovite proizvodnje, prijenosa i distribucije električne, toplinske energije plina, a u korist svih njenih kupaca. Ovo ste lijepo rekli za kraj, balon smo sigurno spustili. Svim djelatnicima želimo svako dobro i još puno uspješnih desetljeća, nas dvojica ćemo dalje na noge. Ja se zahvaljujem u ime radnika svima vam. HEP, više od struje.